Poštovani prijatelji, dame i gospodo, veoma sam srećan zbog ove nagrade i ponosan. U njoj je utkano 40 godina mog rada. Hvala žiriju koji je dodijelio ovu nagradu, hvala mojim prijateljima koji su me kandidovali. Ipak moram reći da za sve moje nagrade i ovu koja mi je posebno značajna, dvije dame su najzaslužnije, to su Crna Gora i Podgorica. To je moja vječita tema i tako je bilo i tako će uvijek biti. Ovoj drugoj dami želim da čestitam jedan veliki dan oslobođenja, a vama svako dobro i živjeli.